Iz Evanđelja po Ivanu. Kaže Isusu Šimun Petar: Gospodine, kamo to odlaziš? Isus mu odgovori: Kamo ja odlazim, ti zasad ne možeš poći za mnom, no poći ćeš poslije. Na to će mu Petar: Gospodine, a zašto sada ne bih mogao poći za tobom? Život ću svoj položiti za tebe. Odgovori Isus: Život ćeš svoj položiti za mene? Zaista, zaista kažem ti, pijetao neće zapjevati dok me 3 put ne zatajiš. Pred nama je danas odlomak koji je smješten na posljednju večeru. Isus najavljuje izdaju i zatajenje. Najavljuje da će na koncu ostati sam. Najavljuje svoj odlazak. Sve to unosi nemir u anticipirano pashalno slavlje. Na pitanje tko će ga to izdati, Isus pruža Judi umočeni zalogaj, što nije riječ o Euharistiji. Ipak se čini da postoji povezanost između ustanove Euharistije i Judine izdaje. Prizor pranja nogu i susljedna pouka jesu uvod u dugački razgovor Isusa s učenicima i sadrže pouke dane u drugim prilikama. Povezujući ih, Ivan želi pokazati duboki smisao svega Isusova života u trenutku kada prelazi iz svoje zemaljske u nebesku egzistenciju. Muka je već počela, jer je upravo izašao Juda na nagovor Sotone. Isus slavi svoju pobjedu kao da je već završena. Njegova proslava povezana je s njegovim odlaskom. Za Židove će rastanak biti konačan, za učenike samo privremen. Petar želi ići s Isusom, poći će poslije, to je prikrivena najava Petrova mučeništva. Petar je spreman dati život za svoga učitelja, ali prije toga, prije nego pijetao zapjeva, 3 put će ga zatajiti. To je drama svih naših velikih odluka i padova, ali i ljubavi koja se za nas predaje i uvijek nas ozdravlja i pita: ljubiš li me? Iako naša obećanja padaju u vodu, ljubav nas uvijek iznova diže.